mislim da bilo koja kriva procjena košta ne samo jednu stranku, ne samo jednog pojedinca, košta sve nas zajedno i sve naše građane. U tom duhu i s tom namjerom ću sjesti i još jednom razgovarati sa svima. I sa Ivicom Puljkom? I sa Ivicom Puljkom. I sa Crnim Vragom, ako treba. Trenutno je Crni Vrag manje opasnost za ovu državu, a Andreja Plenkovića i sve bolumente korumpiranih ljudi s kojima se okružio. Pa jesu li trebali ovdje biti socijaldemokrati? Socijaldemokrati su obavili svoje razgovore prije ovog današnjeg sastanka. Imaju svoju povijest. Ne mislim da se samo radi o osobnim animozitetima, mislim da je problem bio i kod brojnih stavova koji su iskazani u Saboru. Sve ima svoje posljedice. Dakle, politika ne počinje 5 dana prije izbora, politika se vodi svo vrijeme i sve ono što se radilo ili nije radilo kad ta dođe na naplatu.